Ova tema, Obama svjetski poznati prvednjak. Kad je vidio tuđu djecu ne može da prestane da ih gleda. Obama verovatno sudjelovao u najgorem zlostavljanju tuđe djece zabilježenom u svjetskoj povijesti George Bushu i Mesić i oci Mogić i Kolinda i različite vlade EU, Kine, Japana, Rusije. Ja sam čuo da svi Obamini pedofili i Bushevi su non stop iz Amerike sudjelovali u zlostavljanju civila, a i vladi EU, Japana, Kine i Rusije. Nego jeste Obaminim pedofilima, njegovoj pedofilskoj ženi, njegovoj crnoj pedofilskoj pojavi, da se američki i svetski pedofil Obama više makne od Hrvata, restovnoj bolesnoj Kolindi, da njeno dijete neće ići na Harvard. Nego recite Kolindi da prestane da surađuje sa pedofilskim državnim vrhom Amerike i da Kolinda više odjebe dalje od tuđe djece i tuđih obitelji.